Dovoljno je reći 108. Brodska brigada. Zbog rata nije bilo vremena za obilježavanja obljetnica, ali nitko ne može zatomiti sjećanja. Godina je minula, a čak nema vremena za neka pomnija prebiranja, jer rat ne jenjava. Da pače, postaje sve podmuklijim. Tko je slutio 28. lipnja 1991. godine, što će se sve zbiti u jednoj godini u kojoj se gradila obrana, stasala Hrvatska država, brinulo neko novo, bolje sutra. Govori se o određenom datumu, a 108. Brodska brigada je nastala istinski puno prije. Još u listopadu 1990. osjećao se rad nekih dijelova buduće brigade. Jer baš tada su nabavljeni prvi kalašnjikovi, a prvi poziv borcima naoružanim kalašnjikovima je bio u siječnju 1991. godine. Uz ovaj poziv su povezane prve otvorene prijetnje Jugoslavenske armije. Mjesecima se u gradu i brodskim selima osjećala krajnja napetost. Protiv Hrvatske je stajala čitava armija i ogromne srpske laži. Oprostite, rekli ste da nema naoružanja. Ne, tačno, nismo rekli da nema naoružanja. Krajem lipnja brigada je mobilizirana i pozvana na zborište. Imala je 4 bataljuna, 2 u Slavonskom Brodu, 1 u Novoj Gradiški i 1 u Požegi. Od Novogradiškog i Požeškog bataljuna osnovana je 121. i 123. brigada. Štititi i braniti svoju domovinu Hrvatsku. Štititi i braniti svoju domovinu Hrvatsku. Njezin suverenitet. Njezin suverenitet. Teritorijalnu cjelovitost. Teritorijalnu cjelovitost. I sve njezine građane. Sve njezine građane. Od tada je 108. krenula svojim putem, ali bez naoružanja i opreme. U početku su je i drugi njeni borci zvali džins brigadom, jer je glavnina boraca bila u džinsu i tenisicama. To je brigada koja je vanformacijska, formirana po uvjetima koji su nalagali mogućnosti za formiranje. U svojoj najvećoj snazi brojala je 3512 vojnika sa kvalitetnom pješadijom, sa kvalitetnom artiljerijom i oklopnim bataljama. U svim aktivnostima bila je uvijek prva. Na prvim borbenim linijama uvijek istaknuta da pomogne drugim. Prva akcija u kojoj je sudjelovao prvi bataljun 8. srpnja je bila provjera i uspješno obavljen zadatak. Tako je 108. brigada krenula u rat. Naši borci posjedali su liniju za odbranu od doline Mačkovca, Savskog Boka, Pivara, Korica, Poljana, Mašića, Mašičkih vinograda, Kote 204, ka Širincima i same Širince, odnosno Kota 336 prema Čaprgincima. Naše uspješne akcije bile su duž cijele linije fronte, a naročito smo se istakli na Goricama, dijelom na Poljanama, osvajanje Mašića, Medarskih vinograda i dijelom Gornje Trnave. Zajedno sa jedinicama 121. brigade na osvajanje Mašičke, Šagovine i Širinaca. Kao što vidite, još uvijek rat u Hrvatskoj nije gotov, još uvijek četničke horde i Jugoslavenska armija otvaraju vatru po našim selima, po našem gradu, uz znači, lijevu obalu Save. Mi se moramo na ovaj način zaštititi, zbog toga smo jedinice i rasporedili od Šanca pa do Božica, odnosno Pričica. Vratit ću se početku stasanja brigade u srpanj 1991. godine, jer vojnici 108. su čuvali i branili brodski silos,
te budnošću zamijetili i razotkrili grupu koja je naoružavala ekstremno raspoložene građane srpske nacionalnosti. Bilo je ljudi, znalo se što se hoće, manjkalo je oružja. Akcije Vlak su zato od neprocjenjivog značenja. Bilo je to 28. kolovoza 1991. godine. Vojni transporti su prolazili kroz Brod. Trebala je dozvola i hrabrost. Brođani su odlučili i zaustavili vlak. Združene manje jedinice 108. i 3. bataljun 3. brigade. Nakon zaustavljanja vlak je rastavljen na tri dijela. Bio je to itekako značajan strateški potez, jer su se kasnije upravo cijevi topova, minobacača i raketnih lansera žarile na novogradiškom bojištu. Usto su oružje dobili borci Nove Gradiške, Požege, Đakova, Županje, Osijeka, Vukovara, Čepina, Vinkovaca, Virovitice, Podravske Slatine, Ivankova, Našica i još neki. Dva dana poslije u Sibinju je zaustavljeno 5 vagona razne vojne opreme. Nismo bili sebični. Podijelili smo taj teret na 17 gradova u Hrvatskoj, na 17 mjesta gdje su četnici ostavili svoje kosti i gdje je zapravo i donešena ova sloboda ovakva kakva je i nezavisnost Hrvatske. Ovo je bila ekipa znanaca, dobrovoljaca, ljudi koji su od srca sve ovo skupa napravili kao i danas što rade i rezultati jednostavno nisu mogli izostati. Prihvat, zaštita i zbrinjavanje vojnika Jugoslavenske armije je bio stalni posao 108. U akciji Most je zaustavljeno 6 autobusa s mladim vojnicima. Iz autobusa je na poziv izašlo 25 vojnika. O pravoj slici bivše narodne armije, njenoj pripadnosti svim narodima koji su živjeli na prostoru tadašnje Jugoslavije, govori i tijek akcije Most. U srpnju su iz Đure Đakovića izvučeni protuavionski topovi, to 6 komada, pa taj dan stoji kao datum utemeljenja protuzračne obrane u Hrvatskoj vojsci. Čedo, letiš visoko, Čedo, baš ćeš, Čedo, nećeš dugo, Mehmet ti to poručuje, Čedo. Inače smo bili stalno angažirani sa već rečenim zadatkom na Novogradiškom ratištu, znači štitili smo naše topničke jedinice, oklopne jedinice i pješačke jedinice. Znači stalno smo bili prisutni na Novogradiškom ratištu, a dio ostatka jedinica je imao zadatak ili je bio jedan jedini u Slavonskom Brodu da štiti neke vitalne objekte, od kojih je jedan od najvitalnijih objekata koji je najžešće bio napadan, to je bio most preko Save. Uspjeli smo ga obraniti, most nije srušen, on je još i danas u funkciji. Bio je pogođen, ali imali smo, kako to naši raketaši i topnice kažu, imali smo jedan kirvaj koji se događa samo jednom godišnje, kada smo uspjeli srušiti 4 zrakoplova. Za taj dan će se vjerojatno pamtiti i vjerojatno je to uspjeh ne samo zapovjedništva, nego i onih ljudi koji su stvarno požrtvovano dana noć bili na svojim oruđima i savjesno obavljali svoje zadatke. Uopće nema mjesti bolje, evo ja ću uopće nema. Znate šta ima? Koga mi ćete prvi? Vidite, da li ste prvi, nego mi ćete ište prvi. Znate šta možda ima? Ima onih 16 metara. Ne, priča, ište, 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 ište. Ajmo idemo napravo. Hoćemo da spustimo ruke. Ne. Da vam kažem. Samo se interesuje ruke gore. Gore Obeležavić nije to dum dum. Dum nije bilo, jel? Nema nijedno. Molim. U vojsci nema dum dum metaka. I Brodska vojarna je bila trn u oku. Jugovojnici umjesto predaje kreću u uništenje grada. Ovako je to bilo. Vojarna je 16. rujna u 18 sati i 15 minuta u rukama Hrvatske vojske. S vojarnom su s brodskih ulica otišli snajperisti. Pomoć u municiji je pružena Požegi i Đakovu. 12 vojnika 1. bataljuna 108. brigade zarobilo je 112 vojnika Jugoslavenske armije koji su bježali s nabrđa, vojnog poligona kod Đakova. Bio je to pravi podvig, jedan u nizu popularno nazvane vražije čete. Dakle, 29.7. bi bio datum koji možemo
nazvati rođendanom ovog oklopno mehaniziranog bataljuna. Prve nekakve realne borbene aktivnosti su uslijedile nekih mjesec i pol dana kasnije. To je bilo 14.9. Naime, tada je počelo je sa aktivnostima tih ljudi ovdje na našem slavonsko-brodskom području vezano za već prethodno nabrojane Degman, skladište u Gromačniku, Brod, vojarnu i tako dalje. Da bi odmah potom, dva dana kasnije, uslijedila prva aktivnost prema Vukovaru. To je ono o čemu se tad nije govorilo iz poznatih razloga. Jel? Uglavnom, tada je napravljen posao formiranja prvog koridora do Vukovara, koji se, nažalost, nije uspio održavati tako dugo, ali to kažem da bih naglasio da smo ipak sudjelovali u tome. I mi smo u stvari jedna jedinica koju niko nije smijenio, nego smo se smjenjivali između sebe. I u cijelom ratu do sada nismo izgubili ni jedno borbeno vozilo. Sam sastav jedinice je okosnica je ljudi koji su radili na poligonu i koji su ispitivali tenkove M84. I od njih je i nastala prva samostalna četa koja se poslije pretvorila uz ljude koji smo mi obučavali, pretvorilo se uz oklopno mehaniziranu bojnu, s tim da bi trebalo reći nešto i o pratećoj četi tenkovskoj koja je poznatija pod nazivom Cipelići, koji su iz raznih razloga radi korištenja tehnike, mi smo na drugačiji način koristili tehniku nego naši protivnici. A Cipelići su bili većinom pridruženi uz treću bojnu od gospodina Tunje, jer njemu je nedostajala jedna četa i tako da su oni tu prazninu popunjavali. Zapovjedništvo 108. je sa svojim stasanjem izvršavalo zadatke stvaranja i osnivanja 37. inženjerijskog pontonjerijskog bataljuna, oklopno mehaniziranog bataljuna u sastavu 108. brigade, te 139. i 157. brigade Hrvatske vojske. Pretrpjeli smo puno veliku artiljerijsku vatru sa neprijateljske strane, ali smo se uspješno održali. Faktički bez gubitaka, kolika je to vatra bila, to je bilo bez gubitaka. I mislim da su tada dečki koji su, to su sve bili dobrovoljci i dan danas su dobrovoljci, koji su se tada prekalili i od toga dana su postali pravi borci na koje se može osloniti u bilo kojoj akciji i na bilo kojem terenu, i što se tiče napadnih djelovanja, obrambenih aktivnosti, jer to je sada u biti preraslo u pravu Hrvatsku vojsku od tih dobrovoljaca koji su se skupili sa svih strana na jedan način, to su iz cijele općine. Moja jedinica prošla sva ta ratišta, jedno vrijeme bez mene, jer sam bio ranjen od 2.11. u selu Gorice, kad je bilo vrlo žestoko, gdje smo išli tri tenka, odbili napad. Imali smo tri gubitka tada, ali smo nanijeli neprijatelju vrlo velikih gubitaka. Tad se osjetilo da je jedinica vrlo sposobna, jel? Ja kao zapovjednik sam bio ranjen, a zamjenik mi je poginuo, ali jedinica ostala tvrda i ostala na položajima. Tek nakon dva dana dobila je smjenu da može otići na sahranu svom zapovjedniku. Inače, momci u trećem bataljonu su pravi momci, zaista pravi, koji su prošli najviše ratišta od kompletne brigade. Pokazatelji su nam, nažalost, takvi da imam najviše mrtvih u bataljunu, najviše ranjenih invalida. I prošli su sigurno najviše rata od svih postrojbi u 108. brigadi, ipak se to mora priznati. O ljudima koje ja vodim, ništa osim pohvala, razloge. Mi imamo puno mrtvih na svoju formaciju, ranjenih, da i ne govorimo. Međutim, uvijek se nađe ljudi koji su voljni biti izviđači. Drago mi je što sam u 108. brigadi, jer ta 108. ipak na neki način ispred drugih brigada. Po uspjesima koje su napraviti na Novogradiškom bojištu i po samim ljudima koji se stavljaju ispred ostalih brigada, bar što se tiče Slavonskog Broda. 108. brigada je dobrovoljačka. U Slavonskom Brodu i brodskim selima se s dužnim poštovanjem govori o ovoj brigadi, jer je iskusila gotovo sva ratišta Hrvatske.
od osnutka do danas brani Hrvatsku, a svaki čovjek je dragocjen. 108. brigada je brigada koja je prije svega imala srce za Hrvatsku, zatim za Slavonski Brod, pa onda svaki iz svoje ulice za svoju ulicu. Kada se govori o zadacima koje je ostvarila 108. brigada, mora se reći da je iz sredstava donacija stvoren radarski centar, da su pozadinski organi i službe stvorili jezgru remontnog zavoda, da je utemeljen informatičko-računski centar. Uz niz ostvarenih zadataka se veže 108. brodska brigada i njeni ljudi, ali još traje rat, pa će za neke ostati glasnost tek poslije rata. Lokalni list Slavonskog Broda, Brodski list, je prošle godine u rujnu s padom vojarne zabilježio: pala je Bastilja, bedem komunizma i velikosrpske hegemonije. A to se zbilo upravo na dan oslobađanja tvrđave od Turaka, na 300. obljetnicu. To jest slučajna podudarnost, ali i lijepi način obilježavanja oslobođenja oslobođenjem. Tvrđa ima povijest, onu noviju smo tek počeli ispisivati. I 108. Brodska bilježi svoju prvu obljetnicu. Ovo je tek prvi niz koji se počinje ispisivati u njenoj povijesti. Uvijek ostaje puno toga što je valjalo reći i što će se kad tad iskazati. Zato i ove prve slike treba shvatiti kao početak ispisivanja priče o 108. Brodskoj brigadi, koju vojni znalci svrstavaju u prve tri brigade Hrvatske vojske. Tu priča ne prestaje, jer 108. ide dalje. Ja bih rekao da u 108. postoji jedan specifičan duh. Ne toliko vojnički, koliko radni. Mi smo izvršavali zadatke, mi smo radili posao. Bez velikih zapovjedi, bez prisile. Svi su radili posao. I svi su ga do kraja izvršavali, što je najvažnije u izvršenju zadataka. Taj duh i do danas smo zadržali i to je dobro. Svi hoće. I u 108. ne postoji da se nešto ne može. Za svaku mladost, za ustav
dalje. Da svaku sudu, da svaku sudu.